Puno priče je bilo u zadnjih vremena da se na svjetskim prvenstvima tako jednim odlučnim utakmicama gdje neki igrači investiraju i par godina za taj trenutak olako i lako daju 11-terci. Jedan od najvažnijih i najodlučnijih detalja sa utakmice Hrvatska-Argentina bio je talijanski sudac. I to ne samo on, nego pogotovo i VAR. Jer ajdemo reći da je sudac bio ozlijeđen i to je bilo i potvrđeno, da je samo sudio prvu i drugu utakmicu svog svjetskog prvenstva i onda da je njegov sunarodnjak Talijan Colina njemu dao pauzu, toliko puno vremena da bi on ciljski došao na polufinale ili možda da sudi finale i to mi dao kao neku uslugu, ali mi smo, zapravo hrvatska reprezentacija, platili za tu uslugu finala svjetskog prvenstva, a vjerojatno i prvaka svijeta. Stručnjaci što su sudije govore da je ovaj Talijan, sudija, bio negdje oko 20 metara od događaja ovoga tu što se desilo i da on nikako nije mogao rasudno prosuditi da li je to doista bio čvrsti 11-terac za izvršenje kazne ili nije bio. Jer ovdje dobro vidimo da je Livaković bio na svom mjestu, ukopao se unutra i da je jednostavno argentinski igrač naletio na njega, sa njegovom nogom ušao unutra u Livakovića i Livaković je čak se okrenuo za 90 stupnjeva. Znamo da nogomet nije rukomet ili nogomet nije košarka, ali pravilo u košarci i rukometu što se tiče prekršaja je isto to, ako igrač dođe i ako on stane, a ovaj koji ima loptu naleti na njega, to je znači prekršaj za onoga koji je stao, na onome koji je stao, a ne na onom koji je naletio. U tom primjeru isto imamo i ovdje jedan slučaj koji ga VAR nije imao u obzir i nije dao čak niti mogućnost da sudija pogleda tu situaciju. Kao druga teža je to da sudija nema nigdje od one 20 metara iza, jer je sam bio povrijeđen. Treća okolnost kojega VAR nije pogledao, ne krivim toliko sudija ako već on nije vidio, ali VAR je ovdje da može stalno komentirati i gledati ove snimke, je to, vidimo ovdje da je ovaj igrač Argentine dao loptu sa ove lijeve strane, a igrač od Argentina nalazi se sa desne strane Livakovića. Znači, a ovdje iza lopte je bio odmah 2-3 metra je bio Lovren. Znači, da je VAR treba pogledati da mogućnost gola nije bilo nikakve, pa čak da je i ovaj igrač bio fauliran, a faul znači kada te netko saplete po nogama, što ovdje nema nikakve naznake da je Livaković sa bilo čim sapleo ovoga igrača Argentina po nogama. Znači, ovaj igrač je jednostavno htio lobovati golmana, ali je imao slabu loptu, znači to je bila njegova greška i on je lobao tako slabo da lopta ne bi završila i nije završila u gol, nego Lovren pokupio. Znači, za sudiju i za VAR bi to trebalo znači da ovo nije bila prilika za gol i da Livaković u nikom slučaju nije pripriječio sa bilo kojim svojim radnjom gol od Argentine. A pošto se to vodi kao jedna važna utakmica za svjetsko prvenstvo, za naslov svjetskog prvaka, onda bi ovi morali i trebali rangirati ovaj faul, ako je uopšte bio, na jedan laki 11-terac u najgorem slučaju i jednostavno morali su prekinuti utakmicu jer su se dva igrača jedan sa drugim sudarili. Ovdje još vidimo dobro poziciju njegovog lica, koliko on bio udaren, gdje mu se nalazila znači on je nogu protegnuo, znači nije mu noga skrčena od udarca, ali ko je dobio udarac u butinu je dobio u biti golman i pogledajte njegovu grimasu koji je udarac bio i gdje on dobio u but udarac od ovog igrača. Znači, na ovakvom svjetskom prvenstvu, na ovakvom značajnom utakmici bi, ako ne sudac, ako nije stigao u to brzo vrijeme, VAR koji su specijalizirani za to isto, morali pogledati cijelu situaciju od A do Ž i napraviti jednu sliku i kazati da li to bio 11-terac ili nije bio 11-terac. I pogledajte si ovo što bi trebao VAR pogledati. Znači, igrač je slao loptu desno od golmana, ok? Golman je bio ostavio poziciju svoje noge
na zemlji. Znači on nije dizao nogu niti ništa. Nego šta se desilo? On je jednostavno prebacio loptu tamo i mislio ga je s ove strane ubići. I šta napravio? On je jednostavno skočio preko golmana i nabio svoju nogu i nabio između noga Livakovića. Tako da je to izgledalo da je to bio faul. A nije točno, nego on je bio naletio na igrača i na nogu od Livakovića. I kao još jedna zanimljivost, ovdje odmah vidimo Lovrena koji trče na loptu i kako je bilo lagana lopta, Lovren je bio prije bio do ove lopte nego on igrač ovdje. Znači, pogledajte sad ovu situaciju ovdje. Znači, dolazi igrač od Argentine, usporava malo zato što je bio ovdje golman. Lovren je odmah ovdje u punom naletu i kako on prebacuje loptu na ovu stranu, jer želi novu stranu dati u gol, Lovren prije hvata u šprintu ovu loptu koja bi uopšte došla u gol. A sad pogledajte i ovo drugo. Pogledajte ovo koja je to razlika. Gdje je sudac? Gdje je sudac da može ovdje vidjeti ovu? On bi morao biti, kao što kažu stručnjaci, ovdje negdje na strani da bi on mogao vidjeti ovo. A gdje je sudac? Nema suca nigdje. Nema suca nigdje. Gdje je sudac? Tek ovdje, znači 20 metara, kažu stručnjaci, 20 metara i to paralelno po ravnini i on iza. Tako da on u biti bi trebao, on ne vidi od iza ništa, vidi samo leđa od ovoga igrača. Ispred ne zna tu šta se događa, ne zna jer niti ne vidi. Znači, on je bio povrijeđen, nije mogao trčati, govori se da je trčao po petama, tako da pitam okolinu zašto je bio stavio ovakvog jednoga sudiju, kad je dobro znao da ovaj sudija nije spreman za utakmicu. Znači, dragi moji sudije, dragi moj VAR, pogledajte ovu situaciju. Kad je igrač od Argentine, prije nego što je bilo koje kontakta sa golmanom, on je već loptu plasirao prema golu. Znači, on je već loptu plasirao prema golu i da nije bio uopšte sa niti jednom igračem ometan. Sa niti jednim igračem nije bio ometan, on je već poslao loptu prema golu. Ok? Ali pogledajmo ovdje, njegova noga je od Livakovića totalno na prirodnom poziciji. Znači, on se raširio jer nije znao gdje će on pucati, da će gore, lijevo ili desno. Nogu ima dolje i što je on napravio? On je jednostavno, ja sam igrao nogomet, on je mogao jednostavno loptu, kao što je htio poslati na ovu stranu i mogao ići tamo. I to su trebali suci vidjeti. Znači, sud je trebao vidjeti da prije nego što je bio napravljen prekršaj, bez ikakve obrane ili bez ikakve zida ili nešto da ga neko smeto, on je već poslao loptu prema golu. I ta lopta nije bila tako jaka da bi ušla u gol i to su sve sudije morali vidjeti i procijeniti da ovo nije bio opravdavajući 11-terac za Argentinu koji je naravno promijenio puno događaja na terenu. Znači, ja kažem, nije tu Argentina pobjedila, nego tu je pobjedio sudac protiv Hrvatske. Evo, još ovdje jedan put pogledamo, pogledajte se na snimci. Znači, on nikoga nije dirao, on je imao prosti udarac prema golu i on je to i napravio. Znači, on je prije prekršaja već centrirao loptu, imao je vremena da je pošalje tamo gdje je htio poslati i on ju je poslao. Što znači da odbrana ili kako je stao Livaković niti u jednom trenutku nije bila odlučna ili utjecala na njegov udarac prema golu. A sada ćemo vidjeti još grešku, ne samo suca koji je ovdje, znači ima opet jedno 30 metara, 40 ili koliko već, dobro ima jedno 20 metara. To je bila situacija prije ovoga gola gdje je ovdje bio Perišić i kada je centrirao šut, lopta je išla neprimjerno, znači nekom krivom putanju prema golu i opet sudac nije vidio ovdje da je jedan igrač od Argentine kada je Perišić centrirao, dotakao i umjesto da je bio korner za hrvatsku reprezentaciju, oni su nam udarili kontru i dali gol na onaj način koji sam prije pokazao. Znači ovdje vidimo Perišić kad je pucao loptu, ovaj igrač sa svojim džonom je bio tako loptu i zato je lopta napravila tako jednu čudnu parabolu. Naravno, opet ne vidimo suca nigdje, ne znam gdje je.
i naravno opet nije vidio ni on niti VAR. I to je još jedna velika greška ovoga suca i kao što sam rekao, nakon ove sprdnje od suca, oni su nam udarili kontranapad i naravno zadali su nam gol i onaj gol koji sam prije pokazao. Evo opet. Evo ovdje možemo vidjeti koje bolove je imao hrvatski vratar i ja vam kažem, onaj koji igra nogomet, ako te netko dođe u susret puno snage i uleti se u tebe i da koljeno među tvoje međunožja, onda to uopšte nije jedna vesela stvar. Znači da bi ja ovdje prije dao faul nad golmanom jer ga je on udario, jer je on nailazio na golmana koji je bio u svom petercu i branio svoj gol, nego obratno. Ovdje vidimo još protekciju ovoga Talijana. Igrači Argentine non stop su vršili pritisak na suca, niti jedan karton mi nije dao zbog toga, a prvi put kad je došao, kad je protestirao Kovačić na ovaj 11 metara i onu tamo prije što je bilo, prije ovoga napada, i on je njegov propust, odmah je dobio žuti karton. Tako da definitivno ovu utakmicu nije pobijedila Argentina, jer je Argentina do 0-0 do 3-6 minuta dok nije ovaj sudac napravio grešku, nadmoćno vladala na terenom i nad Argentinom i do toga vremena Messi ništa nije mogao. Jednostavno možemo doći do zaključka da je jednostavno ovaj sudac pobjedio Hrvatsku danas na ovom terenu. Dužan sam do Boga, Bog pošalje do demona da nam sudi.